U moslavačkoj priči na području općine Velika Ludina, sisačko-moslavački župan Ivo Žinić sa svojim zamjenikom Ivanom Celjakom uručio je ugovore o dodjeli potpora za promidžbu, organizaciju i sudjelovanje na manifestacijama iz područja poljoprivrede u 2018. godini. Jedna od važnih potpora gdje pokušavamo naše poljoprivredne proizvođače animirati da se predstave i unutar županije, ali izvan županije. Imamo tu renomiranih proizvođača, poljoprivrednih proizvođača, ali evo imamo i gradova i općina koje organiziraju manifestacije vezano za poljoprivrednu proizvodnju. Možemo reći da ova županija jedna od najjačih u proizvodnji meda. U stočarstvu imamo također dobre uspjehe od konjogojskih izložbi, izložbe stoka. Zatim također imamo i naše renomirane proizvođače vina, dakle naše udruge koje se bave proizvodnjom, naše proizvođače vrlo renomirane Škrletom i ostalim sortama, ali i u drugim područjima. Pa evo s te strane drugu godinu za redom smo odlučili određena sredstva osigurati u proračunu kako bi im pomogli da se predstave i unutar naše županije, pa spomenut ću samo neke od izložbi Dane meda koje svake godine organiziraju udruga, županijska udruga medara, imamo konjogojske izložbe. Zatim nastupi izvan naše županije na raznim sajmovima gdje možemo reći medari i vinari najviše izlaze, pa evo s te strane vjerujem da će ovo biti doprinos još kvalitetnijoj proizvodnji, poljoprivrednoj proizvodnji u našoj županiji. Dražen Pavlović, načelnik općine Velika Ludina, istaknuo je zadovoljstvo jer se dodjela ovogodišnjih potpora odvija na velikoludinskom području. Evo i općina Velika Ludina naravno isto u svom dijelu i sa svojim mogućnostima isto potiče te manifestacije i nadam se da će ih uskoro biti i više. Evo, meni je drago i to što neke naše udruge koje direktno učestvuju u tim manifestacijama, kao što evo udruga Vočara iz moje općine, zatim kulturno-umjetničko društvo iz općine Mijo Stuparić, koji isto tako traže novac i sa drugih izvora. Nekad je općina bila jedni izvor njihovog financiranja. Oni upravo sada za manifestacije koje oni provode upravo se snalaze i na drugi način kroz projekte za sredstva i u županiji i onda i mi smo sretni i onda i mi rađe podupiremo to jer kad nas se više uključi u tu manifestaciju onda ona i veća i značajnija. Potporu je ostvarila udruga voćara i vinogradara Moslavine. O značaju je više rekao predsjednik Marijan Gašparic. Ovo je druga godina kako mi organiziramo izložbu OPG-a, odnosno poljoprivrednih proizvoda OPG-a Sisačko-moslavačke županije. Ova sredstva koja smo dobili u iznosu 12.600 kuna je zaista puno pomoglo, odnosno da njih nije bilo ne bi mogli zaista organizirati ovu izložbu.